Nakon povijesnog uspjeha hrvatske reprezentacije na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji 2018. na kojem su vatreni osvojili srebrnu medalju, u Hrvatskoj i glavnom gradu Zagrebu 16. srpnja 2018. priređen je veličanstven doček. Pri ulasku zrakoplova Croatia Airlinesa u hrvatski zračni prostor dobrodošlicu su vatrenima prvi poželjeli piloti MIG-ova, a zahvalu na iskazanom zajedništvu uputila im je i hrvatska kontrola zračne plovidbe. Unatoč porazu u finalu od Francuske, velik broj navijača iz svih krajeva Hrvatske dočekao je vatrene u zračnoj luci Franjo Tuđman, u kojoj su reprezentativci sletjeli u 15 sati i 22 minute, te odmah počeli slaviti pjevajući navijačke pjesme. Stotine tisuća ljudi izašle su na ulice Zagreba kako bi pozdravile igrače nakon povratka iz Rusije. 5 sati je autobus probijao do trga Bana Jelačića, kroz masu navijača u slavnim crveno-bijelim majicama. U zemlji s 4 milijuna stanovnika vladala je euforija još od pobjede protiv Engleske u polufinalu, a plasman u finale svjetskog prvenstva označen je kao najveći sportski uspjeh u povijesti koji je osnažio osjećaj nacionalnog ponosa i jedinstva. Potpuno ispunjen trg Bana Jelačića erumpirao je kada su se kroz dim baklji pojavili svjetski nogometni viceprvaci. Glasnim navijanjem i pjevanjem te euforičnim gromoglasnim pljeskom i povicima navijači su pozdravili nove heroje nacije. Kapetan reprezentacije Luka Modrić rekao je da su igrači ostvarili svoj san, te zahvalio navijačima i poveo pjesmu Zovi samo zovi. Trener Zlatko Dalić, obraćajući se navijačima, izjavio je: "Mi smo dali sve od sebe. I vi ste dali sve od sebe. Iznad svih Hrvatska."